Želite li zamijeniti pladanj za kapanje svog aparata za kavu? Uz ove korake, popravit ćete to u trenu. Što vam je potrebno? Novi pladanj za kapanje. Korak 1. Uklonite stari pladanj za kapanje. Pladanj za kapanje se često nalazi sprijeda. Nježno ga povucite prema naprijed i izvadite. Uklonite spremnik za talog. Korak 2. Postavite novi pladanj za kapanje. Postavite spremnik za talog na novi pladanj za kapanje i gurnite ga na mjesto starog pladnja za kapanje. Zamijenili ste pladanj za kapanje i aparat za kavu je ponovno spreman za upotrebu.